Veliki pozdrav svima, 29. epizoda, stavljamo 100 dolara i danas, petak je 25. osmoga, idemo odmah na Bybit mjenjašnicu, mjenjašnicu na kojoj radimo ovu, ovu rubriku, tako da svakako ako nemate menjačnicu, slobodno možete dolje kliknuti na link, napravite si nalog na, na Bybitu. Ono što želim reći prije svoje prve kupovine, naravno moram reći, ja u ovoj rubrici samo pokazujem svaki petak što ja kupujem i ovo nije poziv na kupovinu i nemojte slučajno ovo shvatiti kao financijski ili kripto savjet. Ja nisam financijski ili kripto savjetnik, vi za sebe napravite vaše vlastito kripto istraživanje i uvijek napravite kupovine nakon što vi istražite tržište, kripto tržište je rizično i nemojte se dati govoriti od bilo koga. Ja ću sad pokazati što ću ja ovaj petak kupovati, čisto da pogledate, 2461 dolar u ovome trenutku nam je, nam je stanje, uh, ono što je zanimljivo, Bitcoin je tu broj 1, onda idu XLM, Cardano, Phantom i ostali, Ethereum, Algorand, LINK, ICP, XRP, APE, MATIC, EGLD, uh, Arbitrum, HBR kao posljednji, kupujemo već dugo, prošli smo već pola vremena, tako da jako sam zadovoljan za ovu rubriku kako se stvari odvijaju. Malo nas je i, malo nas je i sreća pomazila, malo i vrijeme. Nije baš sve eksplodiralo prije što smo mi počeli kupovati. I iskreno se i nadam da će stanje na tržištu i potrajati još neko vrijeme. Čak i možda i da će cijene padati za ovu rubriku, za ovu tehniku to vam je kao da ste dobili na lotu doslovno kad vam se poklope stvari, tako da je dugo vremena neka kriza. Sada ćemo kupiti Bitcoin za početak, odmah naravno otvaramo sa Bitcoinom, Bitcoin ono kako je pao prije, prije 7-8 dana, ostao je dolje, to nam je super, to nam odgovara, da li će padati još, da li ćemo dočekati još povoljnije cijene, zaista, zaista ne znam, međutim, meni je za Bitcoin svaka cijena dobra, ali to je samo moje osobno mišljenje. Idemo Bitcoin odmah za početak, 40 dolara ćemo staviti u Bitcoin, što znači čak 40% moje današnje kupovine. Moja sljedeća kupovina biti će 25% od, od, današnjega, od, od ovoga što sam danas namijenio i to će biti Ethereum. Ethereum lagano, on je isto, isto je onako, dobra cijena, 1652, 25 dolara, Ethereum, buy, Ethereum, buy. Mi idemo odmah na treću kupovinu nakon Ethereum-a, to je Ada Cardano, tu ćemo isto malo, malo ćemo ga, malo ćemo dokupiti, dokupiti ćemo malo kardana i to ću staviti 15 dolara kardana buy, Baj znači kupili smo Bitcoin Ethereum, Cardano, idemo još, idemo još kupovat, idemo još kupovati. Sada ćemo kupiti Matic, poligon Matic. U poligon Matic, 0, 53. 0, 53 Polygon a 0,53. 0,53 poligon i tu ću dodati, znači ovo, doslovno ovo što je ostalo. 20% 20% u poligon prošlo, znači Bitcoin, Ethereum, Cardano, poligon. Danas smo išli dosta kratko, dosta usko. Vas pozivam, napišite mi u komentar vaše omiljene kriptovalute koje vi redovno kupujete i možda neku koju bi ja trebao dodati. I prije samo kraja nemojte zaboraviti pogledati još neki video tu na kanalu, a mi se vidimo uskoro već u idućem. Veliki pozdrav!